Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Fina i sočna štrudla od jabuka jedna je od najomiljenijih slastica koju vole baš svi. Jednako je ukusna još topla ili ohlađena, a uz ovaj odličan recept s gotovim korama napravit ćete je brzo i jednostavno. Prvo treba napraviti smjesu za premazivanje. U široku posudu sipamo 240 ml jogurta i isto toliko ulja. Ubacit ćemo i 2 jaja, pa sve dobro izmiješati pjenjačom. Zatim treba dodati 90 g šećera, isto toliko griza, kao i 10 g praška za pecivo, pa ću sve završno izmiješati. Za štrudlu nam je potrebno 1200 g jabuka. Opranim jabukama treba oguliti koru, te ih očistiti od koštica, a ja ću ih odmah narezati i na manje komade. Jabuke treba izribati na krupni ribež. Nakon toga jabukama dodajemo 4 žlice šećera i cimet po želji, pa ćemo sve dobro promiješati. Pripremila sam ukupno 12 kora, a po jednoj štrudli idu 3 kore. Na prvu koru ćemo staviti 4 žlice smjese za premazivanje i rasporediti je po cijeloj površini. Prekriću s drugom korom, pa opet premazati s 4 žlice smjese za premazivanje i prekriti s trećom korom. Po cijeloj površini rasporedit ću 1/4 naribanih jabuka i sve posuti sa žlicom krušnih mrvica. Štrudlu prvo treba presavinuti s bočnih strana, a zatim zarolati. Prebacit ćemo je u protvan od pećnice, prekriven papirom za pečenje, a na isti način napravit ćemo i preostale štrudle. Prije pečenja štrudle treba premazati preostalom smjesom za premazivanje. Pečemo ih u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 30 minuta. Nakon što su se štrudle malo prohladile, posipat ćemo ih šećerom u prahu, pa narezati i uživati. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!